Bolje sutra. Emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Poštovani slušatelji, dobar dan u emisiji Bolje sutra. S vama je Marija Mraz, predsjednica udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. Evo, ukratko ću reći što smo u protekla 2 tjedna radili od naše zadnje emisije, a to je bilo uglavnom usmjereno na međunarodnu suradnju. Tako smo od 18. do 21.10. sudjelovali na 26. svjetskom kongresu socijalnog turizma u Zagrebu u organizaciji Međunarodne organizacije socijalnog turizma, skraćeno ISTO. Glavna tema i ideja kongresa je bila pitanje uključenosti u turizam, a raspravljalo se u 3 tematske cjeline, kao što je dostupan turizam za sve, socijalna politika pokretač rasta domaćeg turizma i značaj turizma za razvoj i održivost. Sudjelovanje za jednu osobu iz naše udruge omogućila je turistička zajednica Koprivničko-križevačke županije na način da su platili kotizaciju za ovaj izuzetno značajan svjetski događaj. A od 19. do 21.10. udruga je također sudjelovala u jednom međunarodnom projektu u Sloveniji pod nazivom Viatus drugačnimi i sudjelovali smo u tom projektu koji je financirao Savez Alpe Adria iz Austrije. Evo, već je slušateljima i poznata aktivnost naše udruge u ovom savezu, tako da smo uz kolege iz Austrije i Slovenije odradili ovaj izuzetno vrijedan projekt. Današnja naša tema je super sigurni u prometu. Mislim da je više nego dobro odabrana tema, jer u protekla 2 tjedna bili smo svjedoci različitih nemilih događaja u prometu, tako da koliko god pričali, koliko god radili na tome, čini mi se da je ipak još premalo sve što svi zajedno u zajednici činimo. Moj gost je danas voditelj projekta Robert Šarec. Robi, dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan, gospođo Marija, hvala što ste pozvali i lijepi pozdrav svim slušateljima. Evo, ja vjerujem da ćete se složiti sa mnom da je projekt izuzetno vrijedan i značajan, pa evo, vi ćete slušatelje upoznati tko je odobrio ovaj projekt. Pa naravno da je projekt jako značajan. Činjenice i svjesni smo situacije, kao što ste i sami rekli, svih sudionika u prometu. Znači od onih najmanjih koji idu u vrtić, školu, pa do vozača i naravno i vozači u malo kasnim životnim godinama. Mi ćemo se bazirati na mlade vozače, na taj dio se je aplicirao, a sam projekat je odobren od Ministarstva unutarnjih poslova u natječaju, znači Nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa Republike Hrvatske 2011. do 2012. Kao što smo rekli, bavit ćemo se područjem mladih vozača, a najveći dio samog projekta bazirat će se na nepropisnoj i neprilagođenoj brzini. Da, mladost i brzina, izazovi, sve je to nešto što mlade vozače tjera da tiskaju gas malo brže nego ide. I evo, ja moram reći, Ministarstvo unutrašnjih poslova je prvi puta nama odobrilo ovakav projekt. Zapravo prvi put je i bio raspisan natječaj za ovo područje i moram reći, evo sad, kako je zbog nemilih događaja gospodin Josip Matajija često na televiziji, sad sam ga imala prilike i vidjeti kako izgleda, jer mi je meni osobno jako puno pomagao u pripremi projekta. Moram priznati da je uvijek bio dostupan, kad god sam poslala poruku smijem li vas nazvati, uvijek je bio dostupan i pomagao nam je u pripremi i pisanju tog projekta, tako da mu evo zaista zahvaljujem i vjerujem da ćemo mi taj projekt jako dobro i jako uspješno provesti do kraja. I mislim da i nije baš mali iznos koji su nam odobrili. Koliko je to? Da, sam iznos koji je odobren projektom je 78.365 kuna. Da, mi smo tražili naravno više, kako i uvijek u projektima, ali evo netko ko je bio procjenitelj procijenio je da će ovo biti dovoljno. Naravno da ćemo mi trebati još sredstava koje ćemo i od naših partnera nekako namaknuti, kako i svaki projekt. Uvijek se mi Podravci, odnosno vi Podravci, mi Podravci snalazimo i uvijek nekako s čarolijom nekom nevidljivom dovedemo projekt do zaista
savršenstva, jer nije tajna da ste vi bili i u prijašnjim projektima voditelj naših projekata kad je bila i prevencija zlostavljanja kod djece i mladih i puno drugih manjih projekata, tako da već vas lokalna zajednica zna da ste dio našeg tima, kako bi se reklo. Važno je reći da netko je nositelj, netko partner u tom projektu, pa tko je nositelj, tko je partner. Pa samo da se nadovežemo ovo što ste rekli, mi jesmo budemo rekli ona jedna mala sredina i uvijek smo skromni, ja budem to tak rekao, i uz dobar odabir partnera, suradnika svih kroz projekt i tako, znam da mi sa malim sredstvima, sa malo više uloženog truda možemo dati jako, jako dobre rezultate. Tako je bilo i u prijašnjim projektima, vjerujem tako će biti i u ovom. Da izbacimo ovo, vjerujem da će biti, nego biti će. Sam nositelj projekta je Udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice, znači na čelu sa predsjednicom gospođom Marijom, koja sjede evo tu preko puta mene, a partneri u samom projektu su Koprivničko-križevačka županija, regionalni klub Međunarodne policijske asocijacije koji djeluje na području Koprivničko-križevačke županije, te Udruga Roma Korak po korak Koprivničko-križevačke županije i spomenuli smo i suradnike koji jesu naravno jedan od jako bitnih suradnika u ovom projektu nam je Policijska uprava Koprivničko-križevačka. Apsolutno, oni su eksperti u ovome području i njih nismo nikako mogli zaobići, ali važno je i ove naše partnere spomenuti, naime vi ste i predsjednik jedne od organizacije partnera u projektu, a to je točno koje? Regionalni klub Međunarodne policijske asocijacije. Evo pa mislim da je vaša ta udruga i vaš klub, ja mislim, bilo jednostavno nemoguće ga izostaviti, jer samim time što okuplja policijske službenike, da li aktivne, da li umirovljene, sigurno su stručnjaci koji će znati i daće doprinos u ovome projektu. A naši prijatelji Romi, oni su nam opet posebna priča, jer naime često spominjem našu suradnju u različitosti. Naša različitost je vrlo očita, znači mi okupljamo osobe s invaliditetom, oni okupljaju Rome, svako živi na neki svoj specifičan način. Naši prijatelji Romi evo često puta i žive život izvan zakona, pa se voze i bez registracije, i bez osiguranja, i bez vozačke. Da. I evo nastojat ćemo te mlade ljude okupiti u nekim od radionicama i poučiti ih. Pa naravno, ali ima i sve više vozača među njima i svakako je dobro odabrani partner, jer s njima treba raditi. I ono što se prođe u autoškoli uvijek je jako dobro ponoviti i kroz same radionice s njima apelirati na kulturu u prometu, naravno. Apsolutno, ne samo u kulturu u prometu, nego i ja često njih znam pitati zašto se druže samo između sebe, jer evo ja nerijetko njih pozovem i na aktivnosti naše udruge i onako u slobodno vrijeme i na kavu i nerado baš se odazovu osim pojedinaca, tako da evo puno treba s njima raditi, puno ih nekako zvati i reći im, pokazati da su nam važni, a kao sudionici u prometu su izuzetno važni jer znamo često da se prebrzo voze, ne samo i oni nego i mladi ljudi. Rovi, mnogi slušatelji ne znaju, vi ste i policijski službenik. I onako čisto iz iskustva, jer imate ogromno iskustvo, što je to kad mladi čovjek ne može odoljeti toj brzini? Što je to kod tih mladih ljudi tak jako važno da brzo stignu od točke A do točke B? Uvijek je teško naći onaj mentalni sklop, gdje je onaj klik u glavi, kako sa svakim ponašanjem, tako i što se tiče same vožnje. Dosta brzo zaboravljaju ono naučeno. Vrlo često po izlasku iz autoškole, položenog ispita za vozača, zatiču se u prometu, to imamo prilike svaki ponedjeljak slušati od naših djelatnika iz postaje prometne policije. Često ima mladih vozača
koji prekoračuju brzinu kretanja, koji voze pod utjecajem alkohola ili imaju odnosno neke druga ponašanja u prometu koja stvarno nisu primjerena samim mladim vozačima. Ja bih rekao da je to više ono društveno. Da li sad društvo nagovori, da li se želi pokazati, iskazati, možda prezentirati samo svoje vozilo koje ima, koliko to brzo može ići. Svakako nisu, ali ono, ponašanja nisu primjerena stvarno za mlade vozače. Dosta često, budemo rekli, oni stisnu tu papučicu gasa, ali ne uzimaju u obzir da, bi se rekao, za brzu vožnju ima više onih ključnih uvjeta da ne dođe do same nezgode, odnosno nesreće. Velim, jako je bitno kakve papuče ima auto, odnosno gume na vozilu, snaga tog vozila, iskustvo. Tu je jako teško govoriti o nekakvom vozačkom iskustvu. Ok, ako je neko prošao, da li je to škola brze vožnje ili nešto drugčije, opet ta osoba će se drugčije ponašati u samom prometu. To je niz faktora koji na to utječu, makar ponajviše bih rekao da je to društvo i nekako želja za samim dokazivanjem. Evo, ja ću se prisjetiti kad je vaša kolegica Mirela Škvorc, koja je voditeljica odjela, nisam sigurna točno kako. Pod odsjek za sigurnost cestovnog prometa u policijskoj upravi. Jedan podatak rekla na toj prezentaciji da je mladom čovjeku, ajmo sada reći mladiću, vrlo važno kako njegova frizura izgleda i često ne stavi kacigu na taj motor jer će ga curice gledati. Pa neće vidjeti ko je na tom motoru. Aha, neće vidjeti ko je, to je još važnije. Pa onda je vrijedno i riskirati život samo da bi neko bio, da, vrlo čudan sklop u glavi mladog čovjeka što ga tjera na to. Ja ću samo reći da kada se dogodi nešto, policija odradi svoj posao, bolnica, odnosno liječnici saniraju te posljedice, rehabilitacija prođe, tada nastane pravi problem. Kada mladi čovjek od 17, 18 ili nešto malo više godina ostane u invalidskim kolicima, kad mu se život okrene naopako, kada više prijatelja s kojima se upravo ovo dogodilo što se dogodilo nema jer je on sada prespor njima u kolicima, više ne može dalje ići na ista mjesta koja je išao, tada dolaze uglavnom u našu udrugu. Treba spomenuti onu drugu stranu. Tu je vozač koji skrivi nezgodu, a isto tako može biti na drugoj strani. Na neki drugi neoprezni vozač koji će proći možda bez posljedica, unesreći treću osobu, isto tako sudionika u prometu, da li je to biciklista, pješak ili drugi vozač, da li osobnog vozila ili nekog drugog vozila. I još nešto što moramo spomenuti, a to je nesretni mobitel na koji se jako treba hitno javiti kada dođe poruka, kada netko zove, nebitno je u kakvoj smo situaciji, tada posegnemo za mobitelom i moramo se javiti isti moment i isti čas, jer možda ćemo nešto tako lijepo u životu propustiti, ako ga uzmemo možda više niti ne dođemo do tog cilja. Da, dovoljan je dijelit sekunde. Dijelit sekunde. Da se skrene pažnja i već se može nešto dogoditi. Eto, a na to nitko ne razmišlja i nitko ne vodi brigu i kao što rekoh, tada dolaze u našu udrugu. Tema je prilično teška i možemo malo poslušati glazbeni broj pa ćemo onda još o projektu koji su nam i ciljevi i što ćemo dalje s projektom.
I'm walking on my path of loneliness and of emptiness, and I can't get the rest from this feeling that overcome me, cause now I see over and over. So I'm lying awake in the middle of the night, I think about you, but you ain't by my side. Not able to hide that I cried tonight because of you, because of you. Hey, mama's such a sweet thing. I wanna do every real thing. What a beautiful feeling. Crimson and clover, over and over. Bolje sutra. Emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Drugi dio emisije Bolje sutra. S vama je Marija Mraz, predsjednica Udruge osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice. Naša današnja tema je super sigurni u prometu, a moj gost je voditelj projekta Robert Šarec. Evo Robi, današnja tema nam je prilično teška, ali je tu pored nas i jednostavno ne možemo ju zaobići. Pričamo o projektu s kojim želimo postići neku veću sigurnost kod mladih ljudi u prometu. Rekli smo dosta o tome ko je nositelj, ko su partneri, od koga smo projekt dobili i sad me zanima koji je glavni cilj u ovom projektu. Evo sve ono kad smo rekli, naravno moramo se vezati na same ciljeve u projektu. To je naravno stjecanje znanja o pravilnom ponašanju tijekom vožnje kod mladih, ali bih rekao mladi kao sudionici u prometu, podizanje svijesti kod donositelja odluke, znači kako zaštititi mlade, podizanje razine svijesti, znači kod svih dionika u Koprivničko-križevačkoj županiji o potrebi zaštite mladih od stradavanja u prometu i naravno povećanje prometne kulture kod mladih na području naše županije. Evo, spomenuli ste ove donositelje odluka. Oni su nam jako važni jer zapravo oni donose i propise i regule i na lokalnoj i državnoj razini. Dakle, ako će donositelji odluka, nebitno na kojoj razini, odlučiti da se putnik u vozilu na stražnjem sjedalu veže, znači li to da se on stvarno mora vezati
ili kak mi to kažemo, joj neće nas policajci vidjeti na stražnjem sjedilu. Vežemo li se zbog policajaca ili zbog sebe? Uvijek svako od nas bi se trebalo postaviti to pitanje. Da li se ja vežem zato što to tako nalaže zakon ili se vežem zbog svoje sigurnosti? To ono povući isto paralelu, da li ću zaključati svoju kuću ili ću ju ostaviti skroz otvoreno, ono neću ni vrata zatvoriti. Uvijek moramo razmišljati o svojoj sigurnosti. A naravno, ako razmišljamo o svojoj sigurnosti, razmišljat ćemo i o sigurnosti i drugih sudionika, znači u ovom slučaju sudionika u prometu. Tako da svako od nas si mora postaviti to pitanje, da li nešto radim zato što je to tako propisano, ili nešto neću raditi ili je to zabranjeno, ili ću gledati na sigurnost sebe i svih oko sebe. I ako sam ja sad mladi vozač koji je tek dobio vozačku dozvolu i vozim svoje prijatelje, da li ja moram njima reći, gle, ja neću krenuti ako se vi ne vežete, ili im ostavljam da odluče sami? Pa na mjestu mladog vozača on bi trebao svakako zahtijevati da se svi putnici u vozilu vežu, to je radi njihove sigurnosti. A ako netko ne želi poštivati pravila u vozilu tog vozača, mu dao mogućnost da slobodno napusti ono vozilo. Isto kako se i savjetuje i drugim sudionicima, najvećim dijelom učenicima ovih naših mladih, ne sjesti u vozilo za koga se zna da je sklon agresivnoj vožnji ili vožnjom pod utjecajem alkohola. Tako da u ovom slučaju vozač svakako mora tražiti od svojih putnika, voditi računa o svojoj sigurnosti i sigurnosti putnika. U konačnici taj vozač je odgovoran za sigurnost i svoju i putnika i drugih sudionika u prometu. Jednom riječju, onaj ko sjeda za volan ima izuzetno veliku odgovornost. Ima i mora biti svjestan te odgovornosti. Mi se vežemo tu sad najvećim dijelom na vozače u vozilima. Mi moramo znati da sudionik u prometu može biti i pješak, i biciklist, i motorist, mopedist, isto tako mlada osoba. Ne može ni ta mlada osoba doći na pješački prijelaz i proći ga bez da se uvjeri da to sigurno može učiniti. Dosta često sam svjedoci da takvih ponašanja ima. Isto sa biciklom. Neće zaustaviti, neće ni pogledati, samo će protutnjati kroz taj prijelaz, iako bi morao sići i pregurat bicikl preko toga prijelaza. Da, često ga čekaju prijatelji negdje tamo i žuri se. Pa jednostavno nemaju naviku. Nošenje kacige na biciklu i ono što smo spomenuli na motoru, to jednostavno nisu ponašanja koja su usađena u te mlade. Da li se onda možemo postaviti pitanje da ta kultura ponašanja u prometu dolazi od kuće? Pa da. Kako bi se rekao, djece od najranije dobi uči po ponašanju. Učenje po modelu u biti. A roditelj mu je taj prvi? Da, roditelj i oni najbliži koji jesu uz to dijete, da li sad to baka, deda, koji su maltene svaki dan tu prisutni. Dijete od njih uči. Često puta vidimo suprotne poruke koje roditelj zbog neke druge žurbe ili nečeg trećeg, ali izuzetno neopravdanih razloga šalje poruku krivu djetetu. Da, pošalje krivu poruku. Ako vozi dijete u autu, roditelj se ne veže, neće se vezati ni dijete. Dosta se često dešava da ga niti ne stavi u auto sjedalicu. Ugrađena je u vozilu, a dijete će se voziti na prednjem sjedištu automobila. To neću ni razmišljati o posljedicama da dođe do prometne nezgode. Apsolutno. Robi, postavili smo si u tom projektu i neke specifične ciljeve. Koji su to? A naravno utjecati kroz same preko mladih, utjecati i na njihove obitelji, direktno preko njih. Isto tako da se potaknu institucije koje skrbe, sad da li direktno, da li indirektno o mladima i same javnosti o potrebe zaštite mladih u prometu. Treba razgovarati posebno o tim rizicima i opasnostima od same prebrze vožnje i poticanje svih dionika u zajednici na provedbu mjera koje će doprinijeti ciljevima
nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa u Republici Hrvatskoj. Odabrali smo i baš direktne korisnike, rekli smo već mlade ljude od 15 do 19 godina. Kako ćemo ih naći sad, tako Da. mlade? Treba raditi s mladima, naravno da treba raditi s mladima i direktni korisnici budu mladi od 15 do 19 godina. Naravno da ćemo tu, u biti već smo dobili podršku svih srednjih škola na području Koprivničko-križevačke županije koji žele sudjelovati, žele da se radionice provode sa njihovim učenicima. Naravno, uskoro i krećemo sa samim radionicama u svim srednjim školama. I naravno onda preko tih učenika djelovati, znači na roditelji i sve ostalo, to smo malo ranije spomenuli. Naravno te korisnike naći ćemo i u sklopu romskih zajednica preko udruge Roma Korak po korak. Korisnici će svakako biti i članovi udruge, odnosno vaše udruge Či bolje sutra grada Koprivnice. Vjerujemo da će samu radionice i edukaciju slušati oko 750 naših mladih, znači od 15 do 19 godina starosti, i nadam se da ćemo doprijeti do njih. Pa naravno da, samo prije nego kažemo i način na koji ćemo te aktivnosti provoditi. Stavili smo kao direktne korisnike i mlade s invaliditetom, jer naime nakon stjecanja tog invaliditeta sad su posebno rizična skupina sudionika u prometu jer su njihove kretnje i radnje kojom upravljaju vozilo drugačije nego su bile prije nego je nastao invaliditet. Dakle, većina njih vozi automobile koji su prilagođeni za vožnju osobe s invaliditetom, pa su to i ručne komande ugrađene, pa su to neke prilagodbe u vozilima, dakle nije onako standardno vozilo kako je to kod vozača koji nema nikakav invaliditet, i htjeli ne htjeli oni su sporiji u obavljanju tih radnji i namjera nam je dodatno ih poučiti kako da se sačuvaju od ponovnog stradavanja. Iz tog razloga smo i njih stavili u ovaj projekt. Pa svakako treba, sve više je vozača sa invaliditetom, a naravno i oni moraju biti svjesni svih opasnosti. Isto htjeli bi na njih apelirati da se ne dokazuju u vozilu, da im vozilo ne postane zamjena možda za neke od ekstremiteta. Tu uvijek postoji mogućnost, uvijek se držimo sa nekakvom rezervom. Možda sam i stradao, nisam ja, karikiramo, stradao sam u prometu, sad mogu vozit i onda s vremenom možda ću se pokušati dokazati. Isto ne bih htio da do takvih nekih stvari dođe. Svi moramo biti svjesni opasnosti i biti odgovorni sudionici. Apsolutno, to ćemo i napraviti i predvidjeli smo određene aktivnosti kojima ćemo to postići. To ćemo raditi, točno. Same aktivnosti, znači bit će radionice, prvenstveno znači, sa partnerskim organizacijama, sa učenicima iz srednjih škola. Bit će održan okrugli stol, bit će jedna javna rasprava, nešto tipa parlaonice, da čujemo same mlade i određene prometne stručnjake što će reći o svemu tome. Parlaonica, odnosno ta javna rasprava, je uvijek jako interesantna. Tu se stvarno dobi dobra poruka što mladi misle, kako razmišljaju. Tako da vjerujem da će biti jako dobri rezultati. Biće info točke, znači po našim gradovima u županiji Koprivnica, Križevci i Đurđevac. Video spot jedan, o njemu ja vjerujem da će biti još riječi. Nadamo se da ćemo tim spotom poslati jasnu poruku. Ne bi sad detalje oko njega, dok dođe vrijeme budemo po njemu popričali, a onda se nadam da ćemo ga imati mogućnosti vidjeti i na nacionalnoj televiziji i lokalnim, i naravno radio emisije. Evo jedna je i već sada. Da, upravo u tijeku. Biće ih još.
Biće ih još, važno nam je da dođemo što više slušatelja i da dobe informaciju i poruku koju želimo ovim projektom postići, da budu evo super sigurni u prometu i evo neke rezultate smo si postavili koje očekujemo, koji su to očekivani rezultati. Prije svega bih tu rekao da očekujem, znači, od učesnika i naravno da oni djeluju onda na svoju užu i širu obitelj i poznanike i da primijene to znanje koje će steći kroz same radionice. Pokušat ćemo ih osvijestiti o tom sigurnom ponašanju u prometu, povećati informiranje javnosti o potrebi zaštite mladih u prometu, osiguranje boljih uvjeta za vožnju mladih vozača i sprječavanje mogućeg nastanka invaliditeta kod mladih, ali i svih ostalih sudionika u prometu. Evo, to bi možda mogla i poruka biti za kraj naše emisije slušateljima. Vi ste ipak stručnjak u tom području, što bi im poručili? Budite odgovorni sudionici u prometu. Evo, i ako spasimo samo barem jednu mladu osobu, da ne nastrada, da osvijesti sve ono o čemu ste vi danas govorili, mislim da ćemo postići puno. Slušateljima želimo ugodan dan i do slušanja za 14 dana. Emisiju uredila i vodila Marija Mraz, tehnički realizirao Sandrino Sabolić. Ostanite i dalje uz 941. Bolje sutra. Emisija za osobe s invaliditetom. Bolje sutra. Ovaj program sufinanciran je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.